Šta sam ti zgriješio, brate Andrej? Nije svaka inkluzivnost dobra. Mi smo vidjeli da u Podgorici smo imali inkluzivnost po modelu koji predlaže predsjednik države i ta inkluzivnost nam je donijela gospodina Dajkovića u građanskom birovu. Pa ne bih ja rekao da su sad kadrovi Bošnjačke stranke nešto lošiji od ovih koje sam ja nabrojao. Dok sam te dočekivao u kući na svoje rođendane, slave, dok smo se družili, dok si dolazio u Beograd da zajedno idemo na vojnu paradu u čast Vladimira Putina, dok si spavao sa djevojkom u mom podstanarskom stanu, dok si jeo i pio kod mene kući, tad ti nisam smetao, tad sam ti bio dobar. Ovo je samo jedna od fotografija kad je gospodin Milović mislio da sam ja dobar momak i da se zajedno trebamo boriti protiv DPS. Možda ja, Andrej, neću ući u ovu crnogorsku vladu, možda si ti trenutno sposobniji za to mjesto, možda imaš bolje konekcije. Ali ti si se nakačio na tuđu popularnost, na popularnost Milojka Spajića, a ja kroz svoju karijeru, kao i kroz život, idem sam. I mene nikako ne možeš da porediš sa Ervinom Ibrahimovićem i sa drugim kadrovima Bošnjačke stranke koji su cijelu svoju karijeru i svoj život vezali za DPS i za Mila Đukanovića, koji su krali sa njim, koji su kupovali stanove za 20 eura mjesečno, koji su namještali jedan drugom tendere, koji su držali kesu dok je Milo Đukanović krao, a za sve to vrijeme ja sam bio na ulici sa građanima, bio hapšen, bio prebijan, bio osuđivan, bio trovan suzacima, živio kao podstanar cijeli svoj život, tako da mene ne možeš da porediš sa tvojim trenutnim prijateljima i sa svojim koalicionim partnerima. Dok je Ervin Ibrahimović dizao ruku da ukrade naše crkve, manastire i sve druge svetinje, ja sam se borio i bio na ulici i bio na litijama. Ako je tebi Ervin draži, neka je, to je tvoja privatna stvar. Spominješ da sam ja na čelu gradske službe, spominješ kako nisam kompetentan, iako odlično znaš i da sam diplomirao i magistrirao i da sam svoj krst kroz život časno nosio. Ja ti očigledno smetam jer sam Srbin i jer te posjećam na ono što si bio prije nego što si ušao u Evropu sad i prije nego što si prodao sve svoje stavove koje si cijeli život imao od kad si ušao kod Nebojše Medvedevića u PZP, pa onda dalje kroz Demos Miodraga Lekića, pa danas kad si postao prijatelj i saborac Milojka Spajića koji hoće da te ugura u novu vladu. I ako ti baš smeta što sam ja rukovodilac jedne male gradske službe za koju nisi ni znao da postoji dok nisam ja došao na njeno mjesto, možemo i to da ti završimo, možeš i mene odavde da očistiš, da etnički, zapravo bolje rečeno, etnički očistiš sa čela ove službe, pa da dovedeš svoje koalicione partnere iz Bošnjačke stranke. Ako će ti duši biti lakše, poći ću ja i odavde. Nemam nikakav problem sa tim. Ipak, i pored svega, zbog onih godina druženja, zbog tvojih savjetovanja kada sam se borio protiv NATO saveza, kako treba i kako treba vršiti raznorazne performanse i spaljivati NATO zastave po Crnoj Gori, neću da kažem ništa ružno o tebi, želim ti sve najljepše u životu, samo se mene i moje porodice kloni, drži se svog prijatelja Ervina Ibrahimovića i drugih partnera Mila Đukanovića koji su ti bliži od svih nas sa kojima si bio nekada zajedno na ulici. Živio i neka ti je sa srećom ministarska fotelja, ako je i dobiješ. I kako ti se sviđa ovo sve? Pa ovo je prilipo, mislim da je najveća vojna ako radi na ovim prostorima. A čuš? A da čuš. Reci mi šta očekuješ od Vladimira Putina? Pa od Vladimira Putina očekujem da poboljšamo još više prijateljske odnose, a i mi Crne Gore da mu poručimo da ne mislimo svi kao vlada. A jeli, kako da ti misliš? Pa mislim da je Rusija prijatelj Crnoj Gori bila još od vremena Petrovića, pa ovamo ne uvijek bila prijateljska zemlja Crnoj Gori i prosto mi ne treba u teškim vremenima da okrećemo leđa zbog nekih sitnih ili većih političkih interesa, zbog toga što će Rusija biti tu i kada nam opet bude potrebna. Znamo kako je bilo kada je Zapad bio protiv nas 99. godine i znamo koliko su nam oni prijatelji.